Hrvatski radio, obrazovni program. Četvrtkom. Je prosinca 1979. godine. Hafizullah Hamin, predsjednik Demokratske Republike Afganistan, njegov nećak Asadullah Hamin i Muhammed Jakub ručaju u predsjedničkoj palači Tajbek, smještenoj u okolici Kabula na golom brdu Duralaman. Hamin je postao predsjednik nakon što su njegovi ljudi jastukom udavili do tadašnjeg predsjednika Nur Muhameda Tarakija. Jamin i Taraki bili su istaknuti članovi Narodne demokratske stranke Afganistana. Oni su i predvodili državni udar u kojemu je 27. travnja 1978. s vlasti svrgnut i ubijen Daud Khan. Bio to početak travanjske revolucije koja je trebala Afganistan uvesti u socijalizam. Revolucija imala potporu Sovjetskog saveza. Ali Jamin je počeo povlačiti poteze koji se nisu svidjeli moćnom susjedu na sjeveru. Pokušao je ponovno pokrenuti zamrznute odnose s Pakistanom i Sjedinjenim Američkim Državama. Amin neće dugo uživati u položaju predsjednika. Tog 13. prosinca 1979. jedan od kuhara kojeg je predsjedniku poslao Sovjetski savez stavio je otrov u jelo koje je posluženo predsjedniku Afganistana i njegovim gostima. Otrov je trebao djelovati za 6 sati. Sovjetski obavještajci u Kabulu čekali su na znakove iz predsjedničke palače. Prolazili su sati, ništa se nije događalo. Prošli su sati od ručka, a iz palače nisu stizale vijesti. Te sate ovako opisuje Gregory Pfeiffer u knjizi Veliko kockanje, Sovjetski rat u Afganistanu. Sovjeti su se pritajili i čekali na znakove panike u predsjedničkoj palači, nakon kojih bi bio dan znak da se zauzmu ključna vojna i komunikacijska postrojenja u Kabulu. Kako se ništa nije događalo, postaja KGB-a u Kabulu nazvala je Moskvu, kako bi dobila daljnje zapovjedi. Odlučeno je da se Aminu pošalje telegram iz Moskve. Njegovo uručenje bila bi prilika da se utvrdi zdravstveno stanje predsjednika. Nakon što je oko 23 sata poslana poruka, časnik Sovjetske vojne obavještajne službe u pratnji prevoditelja otišao je predati poruku. Kada su primljeni, vidjeli su Amina i njegova nećaka. Amin je bio blijed, ali nije pokazivao neke druge znakove bolesti. Predsjednik Afganistana bio je blijed, ali živ. Saslušao je poruku i uputio pozdrave sovjetskom rukovodstvu. Plan je propao zbog omiljenog Aminovog pića, Coca-Cola. Ona je svojim mjehurićima djelomično neutralizirala otrov. Ali Amin neće još dugo živjeti. Sovjetski vrh odlučio je protiv njega upotrijebiti nešto puno ubojitije od otrova kojeg može neutralizirati jedno pjenušavo piće. U prosincu 1979. u Afganistan su došli Vadim Kiripičenko, načelnik direktorata SKGB-a i načelnik 8. odjela tog direktorata Vladimir Krasovski. Direktorat S bio je dio prvog glavnog direktorata KGB-a, Komiteta državne sigurnosti. Prvi glavni direktorat bavio se obavještajnim radom u inozemstvu. Direktorat S bavio se ilegalnim poslovima, ubojstvima, otmicama. Bili su to opasni ljudi. Načelnik 8. odjela tog direktorata Krasovski na stolu svog ureda u Moskvi držao je upaljač za cigarete na vrhu bojeve ručne granate. KGB je isplanirao operaciju po imenu Ahat. Cilj je bio ubojstvo Amina i dovođenje na vlast Moskvi od danije frakcije Afganistanske vladajuće partije. Plan je i dalje predviđao trovanje Amina, ali sada se nije trebalo čekati na znakove panike iz palače.
bio Amin živ ili ne, na palaču će krenuti ljudi koji su uvježbavani u gradiću Balašika, smještenom sjeveroistočno od Moskve. Njihovu obuku ovako opisuje Gregory Pfeiffer. Tamo se održavao takozvani tečaj za sabotaže, koji je sadržavao pouku iz skakanja padobranom, postavljanja mina, pucanja iz snajperske puške, korištenja radiokomunikacija, crtanja zemljovida i podnošenja teških tjelesnih napora. Uvjeti su bili spartanski u tom logoru, gdje su zgrade bile napravljene od drvenih trupaca. Novaci su učeni kako postaviti zasjedu, planirati napad, osloboditi taoce. Učili su boriti se s finskim borbenim noževima, koje su tek dobili. Također su ih učili kako bacati škare i čavle i daviti ljude vezicama za cipele. Postali su vješti u korištenju plastičnih eksploziva, kopanja rovova golim rukama, kako bi mogli biti neprimjećeni od ophodnji koje bi ih tražile. Vježbali su gradnju tajnih skloništa kako bi se sakrili tijekom dana. Balašika je bila jedno od mjesta gdje je GRU, glavni obavještajni direktorat generalštaba sovjetske vojske, uvježbavao pripadnike postrojbi za posebne namjene. One su bile poznate pod kraticom Specnac. U slučaju rata s NATO savezom, te su postrojbe trebale infiltrirati se u neprijateljsku pozadinu, napasti skladišta nuklearnog oružja, zapovjedništva armija, korpusa i divizija, uništiti komunikacijska središta, potaknuti i pomoći ustanke komunističkih skupina. Planeri KGB-a odlučili su te postrojbe upotrijebiti za napad na predsjedničku palaču u Kabulu. Kako bi još bili sigurni, na obuku u Balašiku poslali su agente KGB-a i u te postrojbe određene za napad na palaču još su rasporedili skupinu Grom, čiji su pripadnici došli iz KGB-ove elitne jedinice Alfa. Postrojba za juriš na palaču dobila ime Zenit. Za dan napada određen je 27. prosinca 1979. Plan je bio jednostavan, otrovati Amina i njegove najbliže suradnike, napasti palaču i pobiti sve u njoj. U isto vrijeme trebalo eksplozivom uništiti telefonsku centralu u Kabulu i signal kabulskog radija trebao je biti nadječan signalom postaje koja je na istoj frekvenciji trebala objaviti da je Amin svrgnut i da vlast u Afganistanu preuzimaju Babrak, Karmal i njegovi ljudi, Moskvi puno odaniji. Postrojbom Zenit zapovjedao je pukovnik Grigori Bojarinov, koji je staž u vojsci započeo ratovanjem u sovjetsko-finskom ratu. Pripadnici postrojbe bili su odjeveni u zimske odore afganistanske vojske. Kako bi se razlikovali od vojnika koji su čuvali palaču, na rukavima su zavezivali bijele vrpce koje su napravili od plahti. Gregory Pfeiffer piše. Zapovjednik Zenita došao je kako bi obodrio svoje ljude. Svaki je dobio dvije čašice votke i Bojarinov je provjerio da njegovi časnici nisu ništa jeli za ručak, kako bi se osigurali da se ne inficiraju trbušne rane. Nemojte biti na jednome mjestu, bespotrebno je rekao časnik veteran svojim ljudima. Krećite se, kako vas ne bi mogli lako naciljati. Sve će biti u redu, bit ću s vama. U 19 sati 27. prosinca 1979. Kabulom je odjeknula velika eksplozija koja je uništila podzemni rov kroz koji su prolazili kablovi za domaće i međunarodne telefonske linije. Bio je to znak za napad. Prvo je u napad na palaču trebao krenuti takozvani muslimanski bataljun, kojeg su činili pripadnici specnaca podrijetlom iz južnih republika Sovjetskog saveza, u kojima su većinu činili muslimani. Oni su trebali svladati vanjski prsten osiguranja. Ostatak plana ovako opisuje general sovjetske vojske Aleksandar Antonović Ljahovski u članku Sovjetska invazija na Afganistan i zauzimanje Kabula. Valentin Braterski se sjeća. Bilo nas je pet iz prvog glavnog direktorata i dvije skupine od 30 ljudi koji smo trebali izvesti ovu operaciju. Grom je bila jedinstvena skupina u kojoj su bili pravi atlete i ona je trebala operirati u samoj palači. Skupina Zenit trebala je osigurati prilaze palači. Bilo je tu momaka iz škole u Balašiki. Bilo je velikih gubitaka na suprotnoj strani. Nekih 300 ljudi bilo je u Aminovom osiguranju. 150 smo zarobili. Mrtve nismo brojili. Amin je također doveo pukovniju od 2000 ljudi i rasporedio ih u rovove oko palače. Prošli smo kroz njih poput noža. A
Hafizullah Amin nije slutio što mu se sprema. Za 27. prosinca zakazao je svečani ručak s najbližim suradnicima. Na vijesti da sovjetske trupe nadiru preko granica reagirao je radosno jer je smatrao da mu je konačno sovjetski vrh dao punu potporu. Ovog su puta sovjetski kuhari otrov stavili u krem juhu od povrća. Nakon ručka Amin i njegovi najbliži suradnici osjetili su pospanost. Amin se onesvijestio. Njegov bliski suradnik Egbar Vaziri odmah je otišao u sovjetsko veleposlanstvo kako bi zatražio da se pošalju liječnici u palaču. Nitko još nije sumnjao u Sovjetski savez. Sovjetski veleposlanik u Kabulu nije imao pojma da se sprema juriš na palaču, pa je poslao dva sovjetska liječnika kako bi oni pomogli Aminu. Oni su ga pokušali oživjeti. Oživljavanje je trajalo 3 sata, do 19 sati. Tada je Amin otvorio oči. Liječnici su mu skinuli masku s kisikom, on je posegnuo za telefonskom slušalicom. Signala nije bilo. Počeo je napad. Sovjetski liječnici Aleksejev i Kuzničenko uklonili su igle za infuziju iz Aminovog tijela i otpratili ga do bara u hodniku. Tamo je Aminu pritrčao njegov 5-godišnji sin u suzama. Kuzničenko je Aleksejevu prošaptao: "Idemo, Anatolije Petroviću, više nas on ne treba." Gregory Pfeiffer piše. Liječnici su se okrenuli i krenuli niz hodnik, kada je počela odjekivati vatra iz automatskog oružja. Udarni val bacio ih je u sobu za konferencije, gdje su prozori bili razbijeni mecima. Ljudi su se pritisnuli u zazid. Aleksejev je čuo psovanje na ruskom i shvatio da sovjetski vojnici jurišaju na palaču. Pretpostavio je da to rade kako bi spasili Amina. Upao je sovjetski vojnik pucajući iz boka iz automatske puške. Aleksejev je čuo stenjanje iz pravca gdje je bio Kuzničenko, koji je počeo krvariti iz prsa. Kod bara u hodniku, časnik iz skupine A je ustrijelio Amina. Kako bi bio siguran, sovjetski ubojica je još na njega bacio ručnu granatu, koja je eksplodirala pored Aminove glave. Sovjetski vojnici ubili su Amina i njegovog sina. Na Božić 79. prve su sovjetske trupe prešle rijeku Termez, koja je dijelila Sovjetski savez od Afganistana. Tog 27. prosinca preko Termeza je prešla 108. sovjetska motostreljačka divizija. Sovjetska invazija na Afganistan bila je munjevita, nalik na onu iz 1968. kada su trupe Varšavskog ugovora u par dana okupirale Čehoslovačku. Sovjetska invazija iznenadila je svijet. Iznenadila je i Socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju, u kojoj se njezin prvi čovjek, predsjednik Josip Broz Tito, bližio kraju svog života. Iznenadila je jugoslavenske diplomate, predvođene saveznim sekretarom za vanjske poslove Josipom Vrhovcem. Činilo se da je Jugoslavija opet u opasnosti. 1948. i sukoba sa Staljinom stalno je bio prisutan strah da će Sovjetski savez pokušati oružano pritisnuti ili zauzeti Jugoslaviju. Ovo je druga u nizu emisija o vanjskoj politici Jugoslavije krajem 70. i početkom 80. godina. Naš sugovornik je profesor dr. Tvrtko Jakovina, socijeka za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Sovjetska intervencija u Afganistanu na Božić 79. godine je bila šokantna za svijet. Ona je konačno završila jednu fazu svjetske povijesti koju zovemo detantom. Ona je sasvim sigurno utjecala i na puno smanjene izglede predsjednika Cartera da bude reizabran. Bilo je tu drugih elemenata kao talačke krize u Iraku, u Iranu i slično, ali na sovjetsku intervenciju u Afganistanu, koji je članica nesvrstanog pokreta, je došla i činjenica da je u tom trenutku Kuba bila predsjedavateljica pokreta i to je postala svega nekoliko mjeseci ranije na samitu 6. u Havani, koji je bio zapravo trenutak slave za jugoslavensku diplomaciju jer je uspjela spasiti pokret koji je bio ugrožen od kubanskog, ne mogu reći preuzimanja, ali je pokret mogao biti, pokret je doista se mogao potpuno pasivizirati. Radikalnih zemalja, prosovjetskih zemalja u pokretu, kako su sasvim izravno jugoslavenski diplomati govorili, ima puno zemalja kojima nije mjesto u nesvrstanima jer nisu nesvrstane. A prije svega su tada mislili na Kubu i slične zemlje, koji su uspjeli spasiti da se pokret održi na okupu pod načelima koje je definirala zapravo bila Jugoslavija i za njih se jako borila, sada je doživio grozan udar. Afganistan je bio članica pokreta od početka, od prvoga dana,
i bio je važan jer je godinama funkcionirao kao jedina nesvrstana zemlja u tom spoju između Bliskoga istoka i Azije. Dakle, Pakistan godinama nije bio članica pokreta nesvrstanih, oni su postali članica tek koncem 70. godina, a Iran također nije bio članica pokreta dok je Šah tamo bio na vlasti. Dakle, Afganistan je bio okružen sa nečlanicama na rubu i u tom smislu je bio važan, a bio je aktivan u pokretu. Dapače, 78. godine u Afganistanu je trebao biti ministarski sastanak. Godine 1953. na vlast u Afganistanu došao je general Muhammed Daud Khan. S vlasti je državnim udarom svrgnuo premijera Šaha Muhameda. Kralj Zahir Šah nije stradao u tom prevratu. Daud Khan okrenuo se prema Sovjetskom savezu, ali nije prekinuo odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama. On je uspješno natjerao dvije supersile da se novcem natječu za utjecaj Afganistanu. Daud je pokrenuo značajne ekonomske i društvene reforme. Žene su dobrovoljno mogle skinuti veo s glave. Ukinut je običaj da se žene ne vide u javnosti. Njegovom balansiranju između istoka i zapada došao je kraj početkom 60. kada je Pakistan zbog paštunskog pitanja zatvorio granicu. Značajan dio paštuna živio je u Pakistanu i dio afganistanskih paštuna tražio je da se ti dijelovi pripoje Afganistanu. To je pak Dauda osudilo na isključivo oslanjanje na Sovjetski savez. Kako bi se riješio taj problem, Daud je 63. dao ostavku i Pakistan je otvorio granicu. Daud se na vlast vratio 1973. državnim udarom u kojem nije prolivena niti kap krvi. Pomoć u uzimanju vlasti pružila mu je ljevičarska stranka Parčam ili Zastava. Sovjetska vlada blagonaklono je gledala na Daudov povratak. To stanje nije dugo trajalo. Martin Evans u knjizi Sukob u Afganistanu piše. U travnju 1977. Daud je posjetio Moskvu, gdje ga je Leonid Brežnjev ukorio zbog toga što je dopustio zapadnim špijunima da pod krinkom tehničkih stručnjaka rade u Afganistanu. Daud je ljutito odgovorio da će Afganistan zapošljavati koga hoće i odbio je Brežnjevljeve kritike kao neprihvatljivo miješanje u unutarnje poslove njegove zemlje. Tada je izjurio iz sobe i otkazao preostale sastanke. Neki su zaključili da je time Daud potpisao svoju smrtnu presudu. Je li tada Daud zapečatio svoju sudbinu nije poznato, ali u travnju 78. sada ujedinjeni Parčam i Kalk pod nazivom Narodna demokratska stranka Afganistana crnili su državnim udarom Dauda s vlasti. On i većina njegove obitelji su ubijeni. Par tjedana prije smrti Daud je u Kuparima kod Dubrovnika s jugoslavenskim političarima i diplomatima razgovarao o temama koje će se otvoriti na sastanku nesvrstanih u Afganistanu. Sovjetska intervencija je izazvala šok jer je Afganistan bio i nesvrstan i komunistički i nije bio član Varšavskog ugovora i Sovjeti su tamo intervenirali. Tito je vjerojatno posljednji puta na nekom vanjsko-političkom smislu reagirao diktirajući osudu toga što se dogodilo i razmišljajući o tome što se dogodilo. Međutim, veća je opasnost nastala kada je on završio u Ljubljani i kad je ta agonija postala jasna zapravo da izlaska iz bolnice više neće biti. Tako da su ti strahovi pojačani. Strahove su pojačale i vjerojatno smišljeno zapadni mediji koji su ovaj paralelizam između Jugoslavije i Sovjetskog saveza, pitanje da li Sovjetski savez se tu zaustavlja, da li Sovjetski savez ima agresivnije mjere, zašto ako je to uspjelo u Afganistanu ne bi moglo uspjeti negdje drugdje, i izgledalo je da u trenutku kad nestaje povijesni vođa sa svjetske scene i životne, da bi Jugoslavija bila normalni logičan izbor da se Sovjetski savez vrati tamo gdje je bio do 1948. godine. I to je forsirano medijski i kad se čitaju članci vodećih časopisa, tada on se vidi koliko je to bilo pareno uvijek, što je smetalo jugoslavensku stranu, ali nije to bilo potpuno neprimjećeno ili neshvatljivo i jugoslavenskom vrhu. Konačno, kad je Tito bio u siječnju već u bolnici, onda je na sastanak zvani jugoslavenski ambasador Orlandić iz Moskve, što nije prijavljeno medijima o čemu se raspravljalo, međutim raspravljalo se prije svega o tome što će se dogoditi, što se može dogoditi, što znači sovjetska intervencija u Afganistanu.
Sovjetska invazija na Afganistan uzbunila je jugoslavensko rukovodstvo i došla je u najgore moguće vrijeme. Nakon dočeka nove 1980. godine, Tito je prebačen u klinički centar u Ljubljani. Tamo je ostao do 5. siječnja kada je prebačen u rezidenciju Brdo kod Kranja. 7 dana kasnije opet je prebačen u klinički centar i tamo je ostao do smrti. 4. siječnja na sjednici državnog i partijskog predsjedništva te republičkih predsjedništava savjetni sekretar za narodnu obranu general Nikola Ljubičić je, kako to piše Rajiv Dizdarević u knjizi Od smrti Tita do smrti Jugoslavije, dosta crnim tonovima opisao ozbiljnost situacije nakon agresije na Afganistan. Tito iz bolesničke postelje zahtijevao da se osudi ta agresija. 9. siječnja na sjednici državnog predsjedništva Nikola Ljubičić je izvijestio o svojim razgovorima s Titom. Rajiv Dizdarević piše. Ishod napetosti bilo je teško procijeniti. Time je i enigma daljnjih ciljeva i namjera Sovjetskog saveza bila dramatičnija i delikatnija. Sovjeti su ocijenili svoje vojno prisustvo gotovom činjenicom, pa prema tome i svoje primicanje svjetskim izvorima nafte. Kakvim će mjerilom ocijeniti ovo opasno približavanje dvije vodeće sile, Sovjetski savez i Sjedinjene Države, bilo je prvorazredno, vitalno pitanje budućeg razvoja ukupne međunarodne situacije. Iz Ljubljane, Tito je također izrazio bojazan glede sljedećih koraka svjetskih sila, stanja jugoslavenske obrambene sposobnosti, a posebno rezerva. Sugerirao je hitnu procjenu mogućeg otpora. Na sjednici predsjedništva tog 9. siječnja odlučeno je da se provjeri borbena gotovost Jugoslavenske narodne armije, da se njezini časnici upoznaju s ozbiljnosti situacije, te da se poveća osiguranje na granicama. Savezni sekretar za vanjske poslove Josip Vrhovec dao je ocjenu vanjsko-političkog položaja Jugoslavije i rekao da događaje u Afganistanu ne mogu proći, a da ne ostave specifičan utjecaj kako na pokret nesvrstanih, tako i na položaj Jugoslavije. Dodao je i da postoji opasnost za sigurnost Jugoslavije. Uoči nove 1980. Savezni sekretarijat za vanjske poslove objavio je ovo priopćenje. Beograd, Tanjug. Vijesti o najnovijem razvoju afganistanske krize Jugoslavije je primila s iznenađenjem. Tim više što se radi o zemlji koja se davno opredijelila za nesvrstanost. Jugoslavija izražava duboku zabrinutost zbog ozbiljnih posljedica koje takvim razvojem mogu proizaći, ne samo za pogoršanje nestabilnosti u ovom području, već i za međunarodne odnose u cjelini. Kao što je poznato, Jugoslavija se oduvijek odlučno zalagala za striktno poštovanje povelje UN-a u odnosima među državama. U isto vrijeme, rukovodeći se principima i ciljevima politike nesvrstanosti, Jugoslavija smatra da ostvarivanje suverenih prava naroda na nezavisnost, samostalnost, teritorijalni integritet i vlastiti način života moraju biti jedino priznata praksa u međunarodnim odnosima. To podrazumijeva nedopustivost bilo kakvih oblika strane intervencije ili nametanja tuđe volje suverenim državama. Jugoslavenska diplomacija nije prestala, i tu mislim da je Vrhovec naročito inzistirao, da nesvrstani ovog puta prvi put osude sovjetsku intervenciju u nekoj drugoj zemlji, jer su dotada sve deklaracije uglavnom osuđivale zapadne zemlje. To je bilo gotovo ritualno, to se činilo jer su te zemlje imale kolonijalno iskustvo i naprosto su smatrale da ova druga strana je manje imperijalna nego što su to bile zapadne zemlje koje su bile njihovi nekadašnji kolonijalni gospodari, što zapravo nije bila istina. Dakle, tu jugoslavenska diplomacija vodi veliku akciju koja je bila teška i gdje je trebalo slomiti nekoliko elemenata. Prvo je trebalo na svoju stranu privući Indijce, jer Indijci su uz Jugoslaviju bili ključ pokreta. Indijci su predstavljali polovicu pokreta u smislu stanovništva, bili jedna od zemlja osnivača pokreta i imali su uz Jugoslaviju najveću diplomaciju. Dakle, ako se akcija u nesvrstanima mogla provući, onda se ona mogla provući jedino ako ste imali na svojoj strani Indiju. Mnoge od nesvrstanih zemalja naprosto nisu imale ambasadu u svakoj zemlji. Indija i Jugoslavija su to imale. To je bilo potrebno ovdje pridobiti, međutim imate nekoliko nepovoljnih okolnosti. Jedna je Kuba, koja je predsjedavateljica. Predsjedavateljica
nije vođa pokreta na način na koji to postane predsjednik nekakve države, ali je mogla blokirati, ne sazivati sastanke i činiti inicijative koje vlastite koje su onda mogle smetati u tom smislu. S druge strane, ona je bila vezana za Sovjetski savez, bila je ugrožena ili se smatrala ugroženima od Sjedinjenih Država. Sovjetska invazija na Afganistan potakla je jugoslavenski vrh na niz akcija. Jedna od njih, na koju se odlučilo na sastanku državnog predsjedništva 9. siječnja, bila je odluka da se preispitaju svi međudržavni sporazumi sa Sovjetskim savezom i zemljama istočne Europe sklopljeni nakon 1955. Jugoslavensko rukovodstvo strahovalo je da bi u tim dokumentima Sovjetski savez i njegovi saveznici iz istočne Europe uvjetima Titove bolesti mogli naći neki izgovor za eventualnu upotrebu sile protiv Jugoslavije. Paralelno s tim akcijama, diplomacija je pokušavala od pokreta nesvrstanih ishoditi osudu sovjetske intervencije. To nije bilo lako, pogotovo zbog toga što je vjerni sovjetski saveznik Kuba bila predsjedavajuća zemlja pokreta. To nije bila jedina prepreka. Indija je bila zabrinuta zbog rata u Afganistanu jer je bila u prijateljskim odnosima sa Sovjetskim savezom. Sovjetski savez joj je trebao zbog toga što je Pakistan sada dobio silno na važnosti. U Pakistanu je na vlasti bio general Zia-ul Haq, koji je bio izoliran jedno vrijeme, ali je tu vidio svoju šansu. Njegova je šansa bila da se pretvori u glavnog posrednika za Afganistan i u trenutku kada je s druge strane Iran, koji je postao već Islamska republika, svrgnuo šaha i nije bio proamerički, na sjeveru Afganistana je Sovjetski savez, praktički ne postoji druga mogućnost. Pakistan je bio jedini izbor i to je vratilo u žižu i Pakistan i generala Zia-ul Haqa, što je strašilo Indiju. Indija je u isto vrijeme imala probleme sa, evo, već godinama sa Kinom. Kina ima jednu malu tehničku granicu sa Afganistanom. To je značilo da ste vi imali na jednome mjestu sada u klinču sovjetsku intervenciju, uzbiban arapski i islamski svijet koji je uskoro tu pokrenuo džihad, što je bio zapravo jedini pravi džihad kojeg smo imali nakon dugo stoljeća, i Kinu koja pomaže zato što ne želi uspjeh Sovjetskom savezu, i Indiju koja se drži po strani čak i mimo vlastitih načela zbog toga što ne želi da Sovjetskom savezu bude tako loše, jer to znači, sve skupa znači jačanje Pakistana i jačanje, moglo bi značiti jačanje Kine, dakle slabljenje Sovjetskog saveza, što bi ugrozilo Indiju. U tom smislu jugoslavenska diplomacija trebala izvući da se održi konferencija ili sastanak ministarski na kojem bi se osudila sovjetska agresija nad Afganistanom, jer je ona doista bila slična ili usporediva sa prethodno 1000 puta osuđivanim zapadnim akcijama. Trećeg rujna 1979. u Havani je počela konferencija pokreta nesvrstanih. Konferenciju je otvorio predsjednik Kube Fidel Castro. Govor je bio vatren. Magazin Time u broju od 17. rujna 1979. u članku pod naslovom Castro pokazni summit ovako opisuje taj vatreni govor. Odjeven u poznatu maslinastu vojnu odoru, Castro je otvorio summit nesvrstanih koji se održavao u Havanskoj palači za konferencije 80 minuta dugim govorom, u kojem je osudio jenkijevske imperialiste i njihove stare i nove saveznike, među koje svrstavam i kinesku vladu. Ta je primjedba navela kineskog veleposlanika da u znak prosvjeda izjuri iz diplomatske galerije. Opravdavajući svoj avanturizam u Africi, Castro je hvalio plemenite, požrtvovne Kubance koji daju svoje živote boreći se protiv ekspanzionizma južnoafričkih rasista i drugih oblika imperialističkih napada na ljudsko dostojanstvo i integritet, te nezavisnost sestrinskih država. Kubanci su, objavio je on, socijalisti i radikalni revolucionari, dodajući, da, mi smo prijatelji Sovjetskog saveza. Jedan neimenovani jugoslavenski diplomat je za magazin Time Castrov govor nazvao otrovnim. Do kraja konferencije, kubansko vodstvo i diplomacija pokušavali su od pokreta nesvrstanih napraviti sovjetskog saveznika. To im nije uspjelo. Ali Kuba je do sljedeće konferencije, koja je održana u New Delhiju 1983. bila zemlja predsjedateljica pokreta. U isto vrijeme,
I tu se dobro pokazuje zašto su nesvrstani bili važni za Jugoslaviju. U isto vrijeme ona zapravo govori o sebi kroz to. Jer tko će sutra onda osuditi sovjetsku intervenciju, pošto je već iz mađarskog primjera 56. ili 68. u Čehoslovačkoj bilo jasno da rata velikog neće biti, da nitko ne želi zbog malih segmenata zemlje ulaziti u rat koji potencijalno može ugroziti cijeli svijet. Neki forum mora postojati gdje će se progovoriti o nepravdi kada već drugčijeg modela ovdje nema. Konačno, i u sasvim mirnodopskim uvjetima, upravo zbog te mogućnosti da se dođe do najvažnijih ličnosti brojnih režima, je to posredovanje, prenošenje poruka, poruke koje Gaddafi šalje Sjedinjenim Državama u trenutku kad više nemaju diplomatske odnose, ili sugeriranje što učiniti sa, primjerice, Sjevernom Korejom, ili odnosima između obje Koreje, što Tito Carteru sugerira, i tako dalje, je bilo zbog toga što su postojali kontakti koje je Jugoslavija imala na različitim dijelovima svijeta. Možda najizravnije se to vidjelo kad su u Teheranu oteti američki diplomati. Nakon svrgavanja šaha 1979. godine, velika ambasada sa preko 1100 diplomata svedena je na svega 75, a onda su oni učinjeni taocima i bili su preko 440 dana taoci u Teheranu. Prve podatke o njihovom stanju su Sjedinjenim Državama prenosili jugoslavenski, jedan od braće Dizdarević, Fajik Dizdarević, koji je tamo bio jugoslavenski ambasador, prenosi te informacije. On je imao pristup i u stanove ministara vanjskih poslova i predsjednika vlada i to izravno zahvaljuje, na tome izravno zahvaljuje američki ambasador u Beogradu, budući državni tajnik Lawrence Eagleberger. Godine 1977. u Bijelu kuću ušao je James Earl Carter, demokrat. Većini Amerikanaca bilo je dosta stare politike. Afera Watergate ozbiljno je naštetila ugledu ureda predsjednika. Carter se činio poštenim, skromnim političarom. Nakon davanja prisege sa ženom Rosalyn i djecom, pješice je došao do Bijele kuće. Objavio je da prodaje predsjedničku jahtu. Naciji se obratio odjeven u pulover. Jasno je dao do znanja da neće biti dio starog Washingtona i počeo rješavati probleme koji su mučili njegovu zemlju, probleme s energijom, zdravstvenim i socijalnim sustavom, propadanjem gradova. U ožujku 75% Amerikanaca smatralo je da Carter dobro vodi zemlju. Tri godine kasnije sve je bilo drugačije. Nancy Mitchell u trećem tomu Cambridgeske povijesti Hladnog rata u poglavlju Hladni rat i Jimmy Carter piše: "25. travnja 1980. Predsjednik Jimmy Carter je pod opsadom, u zemlji i izvan nje. Inflacija je narasla skoro na 20%, nezaposlenost je viša od 7%. Amerikanci čekaju u redovima za gorivo na benzinskim crpkama. Tučen s lijeva od strane senatora Edwarda Kennedyja i s desna od Ronalda Reagana, Carter je gledao kako propada njegova potraga za drugim mandatom. Iranski šah je bio zbačen. Sovjeti su napali Afganistan, sandinisti su zgrabili vlast u Nikaragvi i 52 Amerikanca sjedila su kao taoci u Teheranu. Bio je to, kako je to Walter Cronkite rekao svojim gledateljima, dan 175. otkako je Amerika postala talac. U 19 sati te večeri predsjednik se obratio naciji. Kasno jučer, objasnio je, izgledajući sumorno i iscrpljeno, otkazao sam pažljivo planiranu operaciju u Iranu kako bi se oslobodili američki taoci." Operacija oslobađanja talaca propala je u iranskoj pustinji. Na televiziji mogle su se vidjeti slike spaljenih i slupanih helikoptera ostavljenih na nekoj napuštenoj pisti u Iranu. Helikopteri su u 70. godinama uvijek bili vezani uz američke poraze. Helikopterima je s krova američkog veleposlanstva u Sajgonu evakuiran posljednji Amerikanac iz Vijetnama. Helikopterom je američki predsjednik Nixon otišao iz Bijele kuće nakon što je bio prisiljen dati ostavku. Činilo se da oni predstavljaju sjajnu ilustraciju potpunog kolapsa američke moći. Na izborima 1980. Jimmy Carter neće dobro proći. Jugoslavija je naravno više željela da pobjedi Carter. Carter nije imao
u trenutku izbora gotovo nikakvo vanjsko-političko iskustvo, a njegovi članovi tima nisu imali putovnice kad su trebali odlaziti na prvi put, to je ustanovljeno zapravo tijekom kampanje koliko je njihovo iskustvo svijeta bilo maleno ili ništavno. Carter je pobijedio na jednoj drukčijoj platformi i njegova prve dvije godine mandata se mogu u tom smislu promatrati. Međutim, Carter, ako je Cyrusa Vance-a imenovao za državnog tajnika koji bi imao reputaciju golubice, ali njegov savjetnik za nacionalnu sigurnost to nikako nije imao i cijelo vrijeme je izdržao i izdržao je duže no što je izdržao Cyrus Vance, zvao se Bžažinski, tako da se ne smije njega gledati baš jednostrano. Osim toga, nakon Afganistana, 79. godine, a to je još jedno relativno dugo vrijeme četverogodišnjeg mandata, on se sigurno ne ponaša kao netko tko je i dalje predan vrijednostima detanta, dok Sovjetski savez intervenira već po volji gdje želi. Međutim, slika slabog predsjednika koji ima gospodarski problem, međutim ima goleme političke probleme, da je 79. godine Šah kao veliki saveznik dakle izbjegao iz zemlje, da Iran više nije američki saveznik, ta slika predsjednika u svijetu koji se ruši. I onda ona poznata scena gdje nakon propalog pokušaja spašavanja talaca iz američke ambasade u Teheranu na pogrebu jednoga od komandosa, američki predsjednik pada na koljena i grli dvojicu siročadi od jednog od poginulih vojnika i ta slika američkog predsjednika diva Gorostasa koji grli dvojicu dječaka je bila simbol te slabosti. U studenom 1980. na izborima za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država pobijedio je republikanac Ronald Reagan. Tijekom kampanje obećao je da će potrošiti puno novaca kako bi ponovno izgradio američku vojsku i najavio je kraj popuštanja Sovjetskom savezu. Tijekom kampanje izjavio je i ove riječi. Detant, nije li to ono što farmer radi s puranom sve do dana zahvalnosti? Cartera i njegove ljude nazvao je djeda mrazovima. Nisu li oni, rekao je Reagan, dali Panamski kanal? Carter ga je vratio Panamcima. Napustili Tajvan pod pritiskom Crvene Kine i dogovorili sa Sovjetima SALT II, sporazum o ograničenju nuklearnog naoružanja, koji bi po Reaganu od Amerike napravio naciju broj 2 u svijetu. I to je bila prva retorika, kako je jugoslavenskom saveznom sekretaru Vrhovcu govorio Aleksandar Haig, koji je bio prvi američki državni tajnik u Reaganovoj prvoj administraciji. On je rekao, svi ti neuspjesi su označili krizu, mi smo je sada promijenili jer mi ne želimo više nastaviti s politikom detanta koja je bila ništa drugo nego samo sovjetsko preuzimanje boljih i boljih pozicija dok smo mi sa strane to promatrali. To se nije smjelo dogoditi. Prekidamo s tom praksom. Jugoslavenska diplomacija je bila prvo s nepoznanicom je dočekala Cartera, međutim uskoro se između njega i Tita stvorio jedan vrlo pozitivan odnos koji je onda rezultirao i posjetom i razmjenom osobnih pisama. Tih pisama nije bilo malo, kako je Vrhovec poslije govorio, bilo je čak prijedloga nakon Titove smrti da se ta korespondencija objavi, što se nije dogodilo zbog određenih antisovjetskih tonova u tim pismima. S Reaganom su se doista stvari promijenile zato što je on, slično kao i Carter, samo na drugu stranu, vodio jednu idealiziranu jednu politiku tako, borbe crnoga i bijeloga, dobra i zla, carstva zla protiv carstva svjetla i s tom retorikom su naravno mnogi imali poteškoća. Tako da je Reagan zaoštrio doista odnose, međutim problem je bio i u samom Sovjetskom savezu. Sovjetski savez je bio puno slabiji no što je to izgledalo. Sovjetski savez se prenaprezao jer mnoge od intervencija i pomoći takozvanim socijalističkim zemljama nisu bile nešto što je nužno Sovjetskom savezu niti gradilo moć, ali ga je materijalno iscrpljivalo. 70. su u tom smislu donijele jedan ili prvi puta paradoks da Sovjetski savez podupire vlade, a Sjedinjene Države podupiju gerilske skupine koje ih ruše. Recimo UNITA je bila u Angoli proamerička i naoružavana od Sjedinjenih Država, a vladu su naoružavali Kubanci, odnosno Sovjetski savez, što doduše nije sprječavalo Sjedinjene Države da kupuju naftu iz Angole.
27. studenog 1982. godine na paradi priređene u čast oktobarske revolucije, okupljeno mnoštvo i sudionike parade pozdravio je Leonid Iljić Brežnjev, generalni sekretar Komunističke partije Sovjetskog saveza i predsjednik prezidija Vrhovnog Sovjeta. Bilo je hladno, ali Brežnjev je imao tople cipale, vuneno donje rublje, krznene rukavice i šubaru. Pored njega na mauzoleju su još bili Jurij Andropov, Konstantin Črnjenko i Mihail Gorbačov. U tom trenutku, jedan pored drugog na tom Lenjinovom mauzoleju stajali su aktualni generalni sekretar partije i tri buduća sekretara. Ali od te četvorice, trojica su bili bolesni ljudi. Brežnjev je umro tri dana nakon te parade. Za njegovog nasljednika izabran je Jurij Andropov, čovjek koji je bio na čelu KGB-a od 1967. Ali on je bio bolestan. U veljači 83. počeli su mu otkazivati bubrezi. U kolovozu je te godine primljen u bolnicu, umro je u veljači 84. Njega je naslijedio Konstantin Črnjenko. Njegovo zdravlje ovako opisuje Dimitri Volkogonov u knjizi Autopsija za carstvo. Na Andropovljevom pogrebu Črnjenko je jedva mogao pročitati svoj kratki prigodni govor. I oni koji su bili prisutni naprezali su se kako bi mogli razumjeti što je to on pokušavao reći. Gutao je riječi, kašljao i često zastajao kako bi brisao usne i čelo. Ruku je mogao potići samo jedan put kako bi pozdravio kovčeg svog prethodnika. Na mauzolej se uspio popeti uz pomoć nedavno instaliranog lifta, a spustio se uz pomoć dva tjelohranitelja. Črnjenko je umro u ožujku 85. Naslijedio ga je Mihail Gorbačov, koji je započeo velike reforme kako bi Sovjetski savez izvukao iz krize. Ali bilo je kasno. Duga vladavina bolesnih i sivih ljudi tu je zemlju usmjerila na put prema propasti. Svijet u kojemu je socijalistička Jugoslavija našla svoje mjesto, polako je nestajao. U takvim okolnostima, dok s druge strane imate jednoga čovjeka koji stvar shvaća prilično jednostavno. Reagan je davao glavne smjernice. On se nije upuštao u svakodnevni, ili u svim elementima, u svakodnevni posao, međutim da je vrlo jasni put kojim kud se stvar razvija, kud Sjedinjene Države moraju ići, zaoštrio je to i okružio se konačno takvim ljudima. Jedna od najvažnijih, prva američka ambasadorica u Ujedinjenim nacijama, Jane Kirkpatrick, je 79. godine napisala članak u kojem je kritizirala Carterovu politiku, tvrdeći da je inzistiranje na ljudskim pravima i humanim normama i tako dalje prestrogo od desnih vlada i da treba odstupiti od toga načela jer ono slabi zapravo američku poziciju. Reagan je to pročitao, oni su se jako našli na toj koncepciji, dakle nije ništa zazorno ako pomažete i vrlo neugodne desničarske vlasti jer postoji važniji problem, a važniji problem je bio Sovjetski savez i komunizam gdje god se on u svijetu nalazio. Jugoslaviji takva politika nije mogla odgovarati iako ona nije bila neposredno u tom smislu ugrožena, sve dok je postoji Sovjetski savez ona je bila naravno u Europi bolji izbor i to se vidjelo. Sjedinjene Države su dijelom pokazale da Jugoslavija više ne igra ni izdaleka tako važnu ulogu. 83. godine ovdje je doputovao potpredsjednik SAD-a George Bush, budući predsjednik. To je sve do posjete Obaminog potpredsjednika Bidena bio posljednji tako visoki posjet. Jugoslavenski visoki političari odlaze na razgovore u Sjedinjene Države, ali je to pozicija sada puno slabijeg pregovarača, mada ne potpuno nevažna. 88. godine na sastanku Reagana i Josipa Vrhovca taj razgovor počinje zahvalom Ronalda Reagana, članu predsjedništva SFRJ iz Hrvatske, gdje se zahvaljuje za to što su Jugoslaveni ukazali na jednog palestinskog teroristu, Haravija, pukovnika, koji je bio odgovoran između ostalog za otmicu aviona koji je letio iz Rima u Atenu. Josip Vrhovec postao je savezni sekretar za vanjske poslove u svibnju 1978. U to vrijeme Josip Broz Tito bio je živ i socijalistička Jugoslavija imala nekakvu važnost u svjetskoj politici.
kada je nakon četverogodišnjeg mandata otišao iz zgrade Saveznog sekretarijata za vanjske poslove, sve je bilo drugačije. Tito je bio mrtav, zemlja je bila u teškoj ekonomskoj krizi, a svjetski se poredak počeo mijenjati. Puno govori činjenica da Josip Vrhovec zadnji savezni sekretar koji je uspio odraditi mandat od 4 godine. Govori profesor dr. Tvrtko Jakovina, socijeka za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Oni koji će biti manje skloni Joži Vrhovcu, ti će reći da je doista služio ni dana duže. 16. svibanj 78. 15. svibanj 82. godine i iza toga se oprostio od vanjskih poslova. Međutim, uvedena je rotacija, mislim, pa mi smo tada na nekim mjestima imali jednogodišnje mandate koji su zapravo paralizirali zemlju i to je bilo vidljivo primjerice i kod neuspjelog tada, što je također pokazalo koliko Jugoslavija gubi na utjecaju, neuspjelog lobiranja za dobivanje konferencije nesvrstanih koja je održana 87. godine u Zimbabveu. Jedno od glavnih pitanja kad su jugoslavenski vrh se opće raspitivao o toj mogućnosti bilo kako ćete vi predstavljati pokret 3 godine, što će znači 3 ličnosti koje će se promijeniti na čelu države jer se svake godine mijenjao predsjednik predsjedništva. Dakle, ne znamo točno ili teško mi je točno reći da li je to bilo zbog toga što su rekli imali smo te dosta, vjerojatno je već bilo jer su republike željele svoje kandidate lansirati na tu funkciju. Crna Gora imala važnih diplomata, nije nikada imala ministra. Slovenci su za, kad je krenulo posljednji puta kandidiranje, kad je Lončar konačno ispao, željeli imati svoga, jer su smatrali da to što je bio Edvard Kardelj zapravo se ne broji, da je bilo predavno u takvim okolnostima. Nitko ne bi mogao pomisliti da bi Hrvatska ponovo dala ministra. Međutim, zemlja se nije mogla više dogovoriti, pa se onda izabralo rješenje koje je trebalo biti prihvatljivo po smislu da će doći profesionalac, netko koji je godinama u službi, i to je bio posljednji, onda Budimir Lončar. Poštovani slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija. Povijest četvrtkom za vas su napravili glazbeni urednik Maro Market, tekst čitao Ivan Kojundžić, emisiju snimio Daniel Turka, uredio i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja. When nights close a tired eye, I'll soon be with you, my love. Give you my dawn surprise. I'll be with you, darling, soon. I'll be with you when the stars start falling. Been waiting so long to be where I'm going in the sunshine of your love. I'm with you, my love.